I to je to. Dakle, vjerovali ili ne, ovo je prijava za upis u srednju školu. Točno u 13 sati prvu internetsku prijavu za upis u srednju školu poslala je Helena iz Ludbrega. Dobili smo korisnička imena, lozinke, pina i samo smo se morali odabrati škole u koje želimo ići. Sviđa joj se što ne mora na put kako bi se prijavila za željenu školu. Projektom je zadovoljan i ministar. To je učinkovit, jednostavan, brz, transparentan način upisa u škole, po čemu je Hrvatska, ja mislim, lider u svijetu. Promjene se sviđaju i većini Heleninih vršnjaka u osnovnoj školi Ivana Gundulića u Zagrebu. Zato što ne moram hodati od škole do škole da bi predali sve te papire, nego jednostavno od kuće se samo prijavimo. To je dobro biti jer možemo se upisati bilo gdje i imamo više škola u kojoj se možemo upisati. Sviđa mi se zato što je brže i možemo odabrati više škola. Nekim učenicima virtualni upis ne može zamijeniti odlazak u željenu školu. A zato što sve preko interneta i ne možemo uopće otići u škole i pogledati kako izgleda škola ili tako nešto. Meni se više sviđa starije, smo mogli pogledati prije škole i upoznati se sa tom njihovim predavanjem i tim stvarima. Povratka na staro nema, a s novostima je osim učenika trebalo upoznati i roditelje. Održani su roditeljski sastanci na kojima smo ih informirali o tim novostima. Njima se jako sviđa ideja jer će i njima olakšati sam proces upisa, znači neće biti više trčanja iz škole u školu. Svaki učenik može se prijaviti za najviše 10 obrazovnih programa u 5 škola. Cijelo vrijeme moći će pratiti bodovno stanje, a prijave traju do 26. lipnja.